Stigli smo do kraja gdje nas očekuje novi svjetski poredak. Laku noć. Novi svjetski poredak predstavlja teoriju koja se odnosi na plan moćne i tajanstvene organizacije. Najčešće se odnosi na iluminate i planiranje zavjera prema konačnoj svjetskoj dominaciji, preko autonomne svjetske vlade, koja će zamijeniti suverenitet država i donijeti drukčiju diobu vlasti u borbi za svjetsku vlast. U novom svjetskom poretku mnoge značajne događaje prouzrokuju veoma moćne organizacije. U ovom slučaju istorijski i aktuelni događaji mogu se razumjeti kao aktuelna zavjera u vladavini svijetom koja se ostvaruje preko kombinacije politike, financija, socijalnog inženjeringa, kontrole uma i propagande kulture straha. Prema teoretičarima zavjere, ova organizacija pomogla je, a možda i izazvala, Prvi i Drugi svjetski rat, Vijetnamski rat, napade 11. septembra 2001. godine i rat protiv terorizma. Prema teoriji, ona ima odlučujući utjecaj na svjetsku privredu i namjerno uzrokuje inflacije i krize. Prema ovoj teoriji, tajni agenti koji rade za novi svjetski poredak nalaze se na visokim položajima u vladi i industriji. Također, pod svojom kontrolom imaju utjecajne medije koji drže ljude u neznanju. Teoretičari smatraju da novi svjetski poredak ima pod kontrolom međunarodne i globalne organizacije, kao što su Evropska unija, Ujedinjeni narodi, Svjetska banka i Međunarodni monetarni fond. U teoriji ova organizacija za vjerenike želi stvoriti jednu svjetsku valutu i jednu svjetsku vladu. 11. septembra 1990. godine pojam novi svjetski poredak u praksi je uveo bivši američki predsjednik George Bush stariji. Imamo snagu i priliku da uspostavimo za sebe i buduće generacije novi svjetski poredak. Svijet prema vladavini zakona, nakon što je zakon džungle vladao nacijama. Kada u tome uspijemo, a hoćemo, imat ćemo stvarnu mogućnost za novi svjetski poredak. Poredak u kojem kredibilni Ujedinjeni narodi mogu iskoristiti ulogu u održavanju mira, kako bi ispunili obećanje i viziju osnivača Ujedinjenih naroda. Iako je teško reći ko je tvorac novog svjetskog poretka, mnogobrojni moćnici ostavili su veliki trag u njegovom stvaranju. Jedan od najpoznatijih zove se David Rockefeller, tvorac brojnih planova zbog kojih krvare i propadaju razne države. S obzirom na ogromno porodično bogatstvo koje je krojilo politiku i ekonomije brojnih država, ne čudi način na koji je Rockefeller razmišljao o novom svjetskom poretku. Potrebna je samo jedna dobra svjetska kriza i većina nacija svijeta bez pogovora prihvatit će novi svjetski poredak. Uz Georgea Busha starijeg, njegov sin jedan je od vatrenih zagovornika novog svjetskog poretka. Iscenirani napad na Pentagon i Svjetski trgovački centar iskoristio je kao povod za okupaciju Iraka i Afganistana. Rat u Iraku rijetka je prilika kako bismo se pomakli prema istorijskom periodu kooperacije. Nakon takvih teških perioda uslijedit će novi svjetski poredak. James Warburg bio je jedan od najpoznatijih američkih bankara u vrijeme Drugog svjetskog rata. Finansirao je brojne nacističke programe i kreditirao Hitlerov režim. 1950. godine pred Senatskim odborom za vanjske poslove Warburg je izjavio: "Imaćemo jednu svjetsku vladu, željeli vi to ili ne. Jedino je pitanje hoće li takva vlada nastati dogovorom ili osvajanjem i ratom." Mayer Amschel Rothschild smatra se jednim od začetnika ideje o novom svjetskom poretku. Početkom 19. vijeka Rothschild je izjavio: "Dajte mi kontrolu nad novcem neke države i ne morate brinuti ko stvara zakone u toj državi." Arthur Schlesinger mlađi bio je još konkretniji u naznakama stvaranja novog svjetskog poretka. 1975. godine u žurnalu State Departmenta Schlesinger je izjavio: "Morat ćemo platiti nastajanje novog svjetskog poretka krvlju, novcem i riječima."